Novi prijevod Biblije rasprodao se prije nego što kažeš Sretan Božić. Osim što donosi novi i nama neobičan prijevod poznatih molitvi i dragih pjesama, olakšava čitanje teških dijelova Svetoga pisma. No što je i kako je nastao novi prijevod Biblije? Prije svega možda je najbolje podsjetiti što smo do sada imali. Na hrvatskom jeziku već imamo nekoliko Biblija. Većina ih je katoličkih, ali neke su protestantske, kao primjerice takozvana Varaždinska Biblija. Osim u samom prijevodu, one su se razlikovale i po knjigama koje su sadržavale. Tako katoličke i pravoslavne Biblije imaju 73 knjige, dok ih protestantske imaju 66. Kad govorimo o katoličkim Biblijama, najpopularnije su bile takozvana Šarićeva Biblija te Biblije nastale na temelju Zagrebačke Biblije, a to su Jeruzalemska Biblija te Sveto pismo Staroga i Novoga Zavjeta. Šarićev je prijevod nastao ranih 40-ih, dok je Zagrebačka Biblija nastala kasnih 60-ih godina prošlog stoljeća. Također, na popisu hrvatskih izdanja valja spomenuti i Ekumensku Bibliju. Imamo naravno tu i neka posebna izdanja, recimo Bibliju s velikim slovima, pa zasebno objavljene psalme ili Novi Zavjet, ili pak Biblije za mlade i Biblije za djecu. To naravno nisu sve Biblije na našem jeziku, ali su vjerojatno najpoznatije. Očito je dakle da postojanje više Biblija na jednom jeziku nije ništa neobično čak niti za Hrvatsku. Dapače, vidimo da postoje i različita tematska i posebna izdanja, ekumenska, dječja, kritička, djelomična i tako dalje. U tom smislu, teško se može reći da je novo izdanje nekakav presedan. Ipak, novi prijevod ima i neke specifičnosti. Na novom su prijevodu radila ukupno 23 stručnjaka i još neki suradnici iz domovine i dijaspore. Prijevod se izrađivao oko 20 godina. Ovo je prvi prijevod Biblije na hrvatski, a koji se nije oslanjao na neke starije prijevode ili prijevode s drugih suvremenih jezika, pa stoga ne čudi da korice sa maslinovim grančicama, kojih ima također 23, predstavljaju upravo teritorij naše domovine. Glavni izdavač je Hrvatsko biblijsko društvo, uz Verbum kao najpoznatijeg suizdavača. Prijevod ima odobrenja mjerodavnih crkvenih vlasti, to jest novi je prijevod prepoznat kao crkveni i katolički. Uz to, ovo novo izdanje prepoznato je kao ekumensko, te stoga prikladno ne samo za katolike, već i za pravoslavne vjernike te vjernike reformacijske baštine. No, u kojem je smislu ovaj prijevod nov? Možemo govoriti o 3 vrste novosti koju donosi ovaj prijevod. Prije svega, u najosnovnijem smislu ovaj je prijevod nov jer je najnoviji. Želim reći da se nije uzeo već neki postojeći hrvatski prijevod Biblije koji bi se onda tek osuvremenio ili ispravljao. Umjesto toga, uzela se Biblija na originalnim jezicima i krenula se ispočetka prevoditi. To nije ništa neobično kad su u pitanju prijevodi. Međutim, kad je u pitanju Biblija, tako nešto se kod nas nije radilo već 60 godina, ako ne i više. To jest, tako nešto se nije radilo još od izdanja Zagrebačke Biblije. Budući da sam već nekoliko puta spominjao tu Bibliju, preporučam da pogledate ovaj video na tu temu. Druga novost sastoji se u tome da se prevodilo na hrvatski standardni jezik. Standardni jezik ima više stilova, književni, razgovorni, publicistički, administrativni, znanstveni itd. Prema riječima izdavača, ovaj prijevod je najviše išao za govornim stilom. To znači da su se izbjegavale manje poznate i rijetko korištene riječi ili pak netipični raspored riječi, subjekta, objekta i predikata. Nije se težilo nekom književnom, pjesničkom ili svečanom stilu, što je do sada bio slučaj. Umjesto toga, težilo se govornom stilu poradi lakšeg razumijevanja. Riječima nadbiskupa Dražena Kutleše, ovim novim prijevodom Biblije nastojalo se pružiti tekst koji je vjeran izvorniku, a istovremeno pristupačan i razumljiv suvremenom čitatelju. Primjerice, umjesto rijetko korištene i većini ljudi nepoznate riječi trpeza, u novom prijevodu stoji poznatija i češće korištena riječ stol. Umjesto tako bi večer pa jutro dan prvi, imamo nešto sličnije onome kako bismo mi danas govorili. Tako je došla večer prvoga dana pa jutro. Promjena na govorni stil možda najbolje dolazi do izražaja u nekorištenju glagolskih vremenskih oblika aorista i imperfekta. Drugim riječima, u novom prijevodu ne čitamo riječ bijaše Bog, već riječ je bila Bog. Treća je novost, po meni možda i najvažnija, tada se sada po prvi puta prijevod radio isključivo na temelju izvornika, odnosno na temelju jezika kojima je Biblija originalno pisana.
To znači da se prevodilo iz hebrejskog, grčkog i aramejskog. Ovo je posebno važno za Stari zavjet, jer do sada na hrvatskom nismo imali prijevod iz originala, već prijevod prijevoda. Naime, značajne smo dijelove Staroga zavjeta imali prevedene iz latinskog ili čak talijanskog. Uglavnom, ovaj novi prijevod rađen je na temelju ovih kritičkih izdanja: Biblija hebraica Stuttgartensia, Novum Testamentum Grece te Septuaginta. Što su to i zašto su važna kritička izdanja možete saznati u ovim videozapisima. Valja nešto reći o tome kome je ili pak u koju svrhu namijenjen ovaj prijevod. Osim što je naravno namijenjen svim zainteresiranima, prema riječima izdavača, na pameti im je prvenstveno bio suvremeni čitatelj. Zatim čitatelj koji se možda i po prvi puta susreće sa biblijskim tekstom ili čak nije niti vjernik. Što to u biti znači, možda će biti jasnije ako kažemo za što ovaj biblijski prijevod nije namijenjen. On nije namijenjen za liturgiju, ne ide za time da zamijeni časoslov, niti pak za time da uspostavi novi način pjevanja ili moljenja. Dakle, ovu Bibliju nećemo čitati na misi, nećemo na neki novi način moliti Oče naš ili pjevati Psalam 23. Umjesto toga, ovo izdanje valja shvatiti kao studijski tekst. To znači da je tekst prvenstveno namijenjen osobnom čitanju, da je popraćen stručnim uvodima u pojedinu biblijsku knjigu te eventualnim popratnim bilješkama na dnu stranice. Do sada smo tako nešto već imali u Jeruzalemskoj i Ekumenskoj Bibliji, ali većina popratnih komentara nastala prije više od pola stoljeća, te nisu bili u korak s opće prihvaćenim znanstvenim dosezima. Ovi novi popratni uvodi i komentari sada bez zadrške govore o primjerice pseudoepigrafima, to jest poslanicama koje nisu pisali Pavao ili Petar, iako tradicionalno nose njihovo ime kao autorsko. Vjerski se puk također upoznaje s opće poznatim činjenicama, primjerice time da su evanđelja anonimna, to jest da mi danas ne znamo imena autora koji su ih pisali. Nadalje, ovaj je prijevod vrlo pogodan za proučavanje, uspoređivanje i razumijevanje, te od čitatelja ne iziskuje veliko predznanje ili široko poznavanje hrvatskog jezika. Ako treba još konkretnije, mogu reći da ću s učenicima u školi i dalje Psalam 23. pjevati na temelju, recimo to tako, starog prijevoda, dok ću za čitanje i tumačenje nekih starozavjetnih priča radije koristiti novi prijevod. Naime, ovaj prijevod se pokazuje i među mladima i među starima puno razumljivijim, te ne iziskuje od mene trošenje vremena na tumačenje teških i manje poznatih riječi. Kad je u pitanju Novi Zavjet, moram priznati da su tu ipak ostale riječi koje su, po mom mišljenju, rijetke u govoru, pa i korist nešto manja. Primjerice, i dalje se govori o nadničarima, imetku, grimizu, no to je sad već stvar ukusa i mjere. U krajnjoj liniji i dalje su dostupne Biblije za djecu ili pak mlade. Valja reći da je novo izdanje izazvalo i neke prigovore. Ima ih raznih, što vjernih, što bezvrednih ili čak štetnih. U te kritike i replike ovdje se ne mislim miješati. Držim da je još prerano da iznosim neki vlastiti kritički osvrt, a niti imam dovoljno znanja za tako nešto. Ipak, valja primijetiti da se stvari snažno zahuktavaju između dvije izdavačke kuće, Kršćanske sadašnjosti i Verbuma. Naime, trenutno se u liturgiji koristi biblijski tekst u izdanju Kršćanske sadašnjosti. Ukoliko bi mjerodavna crkvena vlast za 10 ili 50 godina odlučila krenuti u neku obnovu liturgijskih tekstova, te radije posegnula za novim prijevodom, moglo bi doći do snažne promjene u priljevu prihoda. Podsjećam da je ovo novo biblijsko izdanje Verbuma rasprodano u manje od mjesec dana, iako se radilo o nakladi od nekoliko tisuća primjeraka. Stoga nas ne treba čuditi da je kršćanska sadašnjost krenula u vrlo snažnu promociju vlastitih izdanja Biblije. Koliko to svima ide na čast ili sramotu, ne znam. Umjesto da se petljam tamo gdje mi nije mjesto, radije ću reći ono očito. Svaki prijevod ima svojih prednosti i svojih mana. Isto vrijedi za naše stare, kao i za ovaj novi prijevod. Nikome nije ništa zabranjeno ili oduzeto, samo je ponuđeno nešto dodatno i novo. Tko voli, nek izvoli. Šteta je da to mnogima izmiče ili ih smeta. No, ako ne moje, nadam se da ih bare mogu umiriti riječi nadbiskupa Dražena Kutleše, u čijem govoru na predstavljanju ovog novog izdanja čitamo: ovaj prijevod osobitu pozornost posvećuje jasnoći i ljepoti hrvatskog jezika, kako bi biblijski tekst bio razumljiv onima koji se sa svetopisamskim tekstovima susreću prvi put, ali i duhovno hranjiv za one koji ga čitaju cijeloga života. Stručan rad bibličara i prevoditelja, kao i ekumenska suradnja u njegovoj pripremi, jamče vjernost izvorniku i otvorenost za svačije uho i srce.
Neka ovaj prijevod bude plodan izvor za teologe, inspiracija za umjetnike i književnike, ali prije svega svakodnevni kruh za sve vjernike. Neka riječ Božja u svom novom ruhu postane sve poznatija i prihvaćenija, donoseći svjetlost, mir i pravednost našem narodu i cijelom svijetu. S tim mislima šaljem svima pozdrav u Kristu.